Evo, u učilištu Lovran organizirali smo nastavu na način da bude prilagođen osnovnom cilju obrazovanja odraslih, a to je da ih spremimo za brzi ulazak na tržište rada. Dakle, za vrijeme nastave polaznici ne samo da slušaju predavanja, nego jedan veći dio, pa skoro 80% provode na vježbama i uče u realnom okruženju. Znači da za vrijeme školovanja imaju priliku da se sretnu s pacijentom ili sa klijentom, bilo da se radi o fizioterapiji, dentalnom asistiranju, masaži, kozmetičkoj njegi lica ili wellness terapeutima. Pozdrav, moje ime je Marcelina Gabriela Ćuš, dolazim iz Poreča, imam 22 godine. Odlučila sam upisati ovaj smjer za wellness terapeuta tu u Opatiji, zato što me oduvijek zanimalo područje zdravlja, ljepote, njege i opuštanja. Te sam htjela naučiti neke vještine, neke nove masaže, tehnike, kao što su klasična ručna masaža, limfna ručna drenaža. Vrlo rado bi još htjela naučiti i sportsku masažu i medicinsku. To još mogu odabrati na koji ću tečaj ići. I tako, evo, bilo mi je jako zabavno, bilo mi je super, upoznala sam puno ljudi, mentorice su odlične, profesionalne i uvijek spremne pomoći. Voljela bi se zaposliti u ovoj djelatnosti, htjela bi raditi ili u nekom hotelu ili bi htjela otvoriti svoj salon. Ja sam Elda Kinkela, dolazim iz doma Volovsko. Bila sam na masaži jer imam osteoporozu i točno kako god i mene to boli, tu je ona mene doticala i to mi je masirala. Jako mi je bilo dobro, jako lijepo, zadovoljna sam, preporučit ću se da dođem još koji put. Sve je na visini. Sve je na visini, jako sam zadovoljna. Pogotovo sa ovom djevojkom jer ima ruke fantastične. Ja sam Patricija Stojaković, vlasnica sam Estetik Žima i Estetik centra za oblikovanje tijela i Siska. Zbog unapređenja ponude u salonu za oblikovanje tijela smo planirali uvesti ove estetske tretmane. Hyaluron pen, znači neinvazivni, neinjektivni tretman bez boli za popunjavanje usana i nazolabijalnih bora. Sve veća potražnja je za takvim neinvazivnim tretmanima i htjeli bi upotpuniti svoju ponudu. Moje ime je Valentina, radim ovdje u učilištu Lovran kao nastavnik i mentor. Predajem fizioterapeutima i predajem wellness terapeutima. To mi pomaže dodatno u mom radu da budem bolji nastavnik i mentor. Ujedno u učilištu pružam wellness usluge i fizioterapeutske usluge. Uključili smo u nastavu nastavnike koji su iz realnog okruženja. Dakle, bilo da se radi o predmetima stručnim, uvijek o stručnim predmetima, naši polaznici uče od nastavnika i mentora koji to rade svaki dan. Fizioterapiju, dentalno asistiranje ili masažu.